I naš stav o, o obiteljskim mirovina je stav prema bračnoj zajednici, prema mirovinskom osiguranju, prema siromaštvu i prema europskoj pripadnosti. Svjesni ste da se svi kunemo u svetinju braka. Svjesni ste da govorimo da isplate iz mirovinskog sustava ne odgovaraju uplatama u mirovinskom sustavu. Svjesni ste ili svjesni smo svi da govorimo o rastućem siromaštvu u Hrvatskoj, naročito kod starijih i bolesti. Svjesni smo svi da govorimo cijelo vrijeme i dičimo se sa europskom pripadnošću. Mi smo i formalni članovi Europske unije, stvarno smo članovi. Pitanje je da li se ponašamo na isti način. Dakle, ako ništa drugo, mislim da treba reći da je vrijeme da se pređe sa riječi na djelo. Prvi je prijedlog zakona o obiteljskom dodatku na mirovinu koja predviđa da udovica nakon smrti muža prima 50% mirovine preminulog kroz poseban dodatak. To nije nikakva inovacija, europska praksa, dakle mi koristimo europski model za rješavanje hrvatskog problema. Imamo takvih puno primjera koje jako, jako slabo koristimo. Pri tome u naše društvo unosimo veliko poštovanje prema minulom radu, prema zajedničkoj uplati doprinosa koja može biti 60, 70, 80 i više godina. Dakle, rješavamo taj sustav, kvalitetno uređujemo mirovinsko osiguranje i borimo se protiv